kompleks Ravne odavno prevazišao sve moguće karakteristike, ja bih rekao, na jednom mjestu pravi mali Balkan. Svjedoci smo, evo, proteklih godina i godina, kroz sve ove posjete, mnogi ljudi iz područja bivše Jugoslavije, ali kažem i Balkana, su tu zajedno posjećuju, zajedno se druže, zajedno sa vama se fotografišu, razgovaraju. Tako da možemo reći da je ovdje jedno zajedništvo koje preovladava sve ove godine zaista na visokom nivou. U pravu si, istraživanje bosanske piramide davno izašlo iz okvira arheološkog projekta. To je možda bilo prvu godinu, 2005. 2006. I tad smo imali naše kolege, stručnjake, arheologe, fizičare, inženjere iz naših zemalja. Ne samo iz Bosne i Hercegovine, gdje smo dolazili stručnjaci iz niza instituta, već i iz Zagreba, iz Ljubljane, iz Beograda. Veliki broj različitih mjerenja je obavljen, testiranja uzoraka, laboratorijske analize, tako da bi bilo jako drago s njima sarađivati. Ali to je udarilo temelje za saradnju na drugim poljima. Ovo je postalo mjesto gdje cirkuliraju ljudi iz svih ovih naših bivših zemalja. Dolaze su nam volonteri iz Slovenije, osobito iz Hrvatske, iz Srbije, iz Bosne, iz naše dijaspore. A onda posljednjih 10-12 godina, naravno, turistički aspekt postaje gotovo primaran što se tiče posjeta i broja ljudi. Zadnje 3-4 godine kompleks Ravne je postao neka vrsta distrikta pozitivne energije, gdje nam dolaze ljudi iz svih pobrojanih zemalja, od Slovenije, Hrvatske, Crne Gore, Makedonije, Srbije, Bosne i Hercegovine, Bugarske, dakle sve su to slavenske zemlje. Dolaze nam dijaspora iz svih ovih zemalja. Nerijetko čujem da ljudi iz Kanade prvo dođu kod nas u Visoko, a onda produže za Čačak odakle su. Ljudi iz Njemačke prvo dođu kod nas u Visoko, a onda produže prema Varaždinu ili prema Splitu odakle su porijeklo. Tako da je to divno saznati da je svima njima Visoko u srcu. S razlogom. Prvo, imamo globalno značajne arheološke lokacije, naučni aspekt, energetski aspekt. Ovo su lokacije postale mjesta duhovnog mira, spokoja, druženja, dakle taj duhovni aspekt. Ljekoviti aspekt, naravno, ta priča ide od uha do uha, mada mi uvijek ističemo da se ne bavimo liječenjem, ne dajemo zdravstvene garancije. Veliki broj ljudi imao beneficije od posjeta tunelima i piramidama, ali i šetnjama kroz naš park. A naš park je postao magnet koji privlači ljude koji osjećaju kako treba živjeti u harmoniji sa našom planetom. Kako od zapuštenih prostora, prepunih divljih deponija, močvara i blata, da naprave prostor da čovjek stvarno može da uživa, da dovede prijatelje, porodicu i da sreće ljude koji govore našim jezikom sa ovog šireg područja Južne Europe. I redovito je to razgovor pun vedrine, pun osmijeha, pun radoznalosti, pun dobrih namjera. Naše lokacije postoje su lokacije gdje nema nikakvih predrasuda prema bilo kome. Ovo su lokacije gdje ljudi iz različitih gradova koji su do prije 25 godina imali velikih tenzija, otvorenih rana, na jedan put ovo postaje mjesto gdje se te rane liječe. Gledamo drugačiju budućnost. Naravno, uvijek možemo naći razloge da se suprotstavljamo jednim drugima. Ali istorija Balkana je takva da su u proteklih nekoliko hiljada godina osvajači koji su dolazili sa istoka i sa sjevera i sa zapada upadali na naše teritorije, onda bi nas posvađali međusobno, jedne bi potplaćivali koji su radili protiv drugih, bez obzira da li je riječ o političarima ili vojnim komandantima. Nedaleko odavde, samo nekoliko kilometara, 9. godine nove ere, Baton je izgubio boj protiv antičkog Rima i njihovih 200.000 legionara. Ne zbog toga što su Rimljani bili brojni, a skupili su vojsku iz čitavog Mediterana, Španije, Portugala, preko Maroka, Libije, Egipta, iz današnje Turske, Levanta, Grčke,
i napali su, kako su ga zvali, Ilirikum, kompletno Balkansko poluostrvo, sa 200.000 legionara. Zašto? Jer Iliri su sve skupa, kad se sabere od Slovenije do Bugarske, imali 800.000 vojnika, koje su potencijalno mogli dići, ali su bili razjedinjeni. I sam Baton, kojeg je neko zvao Batonom, i bosanskim ili dalmatinskim, imajući dobre namjere za svoje ljude, braneći svoje, izgubio, jer ga je drugi Baton, onaj iz Zagorja, izdao nakon obećanja Rima da će biti punopravni građanin Rima, će dobiti teritorije. E, takva priča se odvijala i prije. Kraljicu Teutu je izdao Dimitrije Hvarski, ali i poslije. Svađali su nas sa strana, a onda su neke ultranacionalističke elite isplivavale na površinu, koje bi radili dalje na svađanju. Mi radimo nešto suprotno. Mi spajamo ljude. Mir među našim narodima i nacijama. Saradnja, komunikacija. Stoga je ovaj projekat puno više od arheologije. On je priča o našoj prošlosti, ali i sadašnjosti i budućnosti. Ako ćemo dati primjer nekima u drugim oblastima, kulture, umjetnosti, nauke, sporta, privrede, da pođu za našim primjerima, živjet ćemo u sretnijoj sredini. Ne moramo biti u istoj državi, federaciji, niti konfederaciji, niti uniji, ali napravimo prostor gdje će biti slobodna komunikacija i kretanje ljudi, gdje ćemo nastupati s dobrim namjerama jedni prema drugima. Jer mi govorimo isti jezik, imamo gotovo istovjetnu historiju, tradiciju, kulturu i običaje. Ima li šta logičnije nego da se upravo jedni drugima nađemo na usluzi?